Što ako vam kažem da je čovjek koji je otkrio zakone gravitacije proveo više vremena proučavajući Bibliju nego fiziku? Što ako vam kažem da je Isaac Newton, najveći znanstvenik u povijesti, vjerovao da je Bog osobno odabrao njega da otkrije tajne svemira? Danas ćemo otkriti priču o čovjeku koji je promijenio naše razumijevanje svemira, ali čija najveća strast nije bila fizika, već biblijska proročanstva. Ostanite s nama, jer ono što ćete čuti danas moglo bi promijeniti i vaš pogled na život. Prije nego što počnemo, pretplatite se na kanal Zlatna mudrost kako ne biste propustili nove priče iz serijala Ljudi vjere. Ako želite podržati naš rad i imate mogućnost, kreirali smo opciju mjesečnog članstva. Dovoljno je kliknuti i pridružiti se. Ovo je nastavak videa u našem serijalu Ljudi vjere, u kojem ćemo zajedno otkrivati mudrosti svetaca i velikih umova koji su pronašli Boga. A ako želite još više sadržaja o svecima i drugim vjernicima, napišite u komentar Ljudi vjere, tako ću znati da želite nastavak. Da ukratko pojasnimo koliko je Newton bio briljantan. U samo 2 godine, između 1665. i 1667. dok je bježao od kuge, ovaj čovjek je otkrio zakone gravitacije, izumio infinitezimalni račun, razložio svjetlost na spektar, postavio temelje klasične fizike. Ali evo što rijetko piše u udžbenicima, Newton je vjerovao da su mu ta otkrića darovana od Boga. Sam je jednom rekao: mogu računati kretanje nebeskih tijela, ali ne i ludost ljudi. No što je s njegovom vlastitom ludošću? Jer ovdje počinje prava priča. Newton je svoje znanstvene radove često smatrao sporednima. Njegov glavni životni projekt: proučiti Bibliju i pokušati otkriti Božji plan skriven u njoj. Evo šokantne činjenice. Newton je napisao više od 1.000.000 riječi o religiji. To je dvostruko više nego svi njegovi znanstveni radovi zajedno. Newton je vjerovao da je Bog stvorio svemir prema matematičkim zakonima koje samo odabrani ljudi mogu razumjeti. Ja bio je uvjeren da je on jedan od njih. Newton je proveo 30 godina baveći se alkemijom. Ne da napravi zlato, već jer je vjerovao da će kroz alkemiju razumjeti Božje stvaranje. Ali Newtonova najveća obsesija bila su biblijska proročanstva. Proučavao je knjigu Danijela i otkrivenje kao znanstvenik. Pravio je tablice, kalkulacije, crtao dijagrame. Pokušavao je matematički izračunati kraj svijeta. I znate što? U jednom rukopisu je napisao da se svijet neće završiti prije 2060. godine. Da, čuli ste dobro. Newton je računao apokalipsu. Ali evo gdje postaje opasno. Newton je bio heretik. Nije vjerovao u sveto trojstvo. Smatrao je da je Isus podređen Ocu, što je bila hereza arijanizma iz 4. stoljeća. Zašto je to važno? U Newtonovo vrijeme, u Engleskoj, heretike su još mogli pogubiti. Čovjek koji je otkrio zakone gravitacije mogao je završiti na lomači. Zato o tome nikada nije javno govorio. Živio je dvostruki život, javno ugledni kršćanin, privatno opasni heretik. Newton je vjerovao da mu je Bog dao poseban poziv. Pisao je: Bog ne stvara ništa uzalud.
Dao mi je da razumijem njegovu prirodu kroz matematiku. Za Newtona svemir je bio Božja knjiga napisana na jeziku matematike, a on je bio prevoditelj. Svaki zakon fizike koji je otkrio, to nisu bile slučajne činjenice. To su bili Božji potpisi u stvaranju. Čekajte malo. Kako je Newton mogao biti i znanstvenik i religiozni fanatik? Za Newtona nema sukoba između znanosti i vjere. Upravo suprotno. Newton je govorio: ovaj prekrasan sustav sunca, planeta i kometa može postojati samo po planu svemoćnog bića. Njegova logika bila je jednostavna. Što više razumijem prirodu, više razumijem Boga. Za Newtona znanost je bila bogoslužje i evo zašto je to bilo revolucionarno. Newton je stvorio ideju da priroda radi prema zakonima, ne prema hirovima bogova, ne slučajno, već prema matematičkim pravilima. To je bio temelj moderne znanosti. Jer ako priroda radi po zakonima, onda te zakone možemo otkriti. Ironija. Newton je to učinio jer je vjerovao u Boga koji stvara red. A današnji ateistički znanstvenici koriste Newtonove metode da pobijaju postojanje Boga. Newtonovo nasljeđe ne može se mjeriti običnim riječima. On nije bio samo jedan u nizu znanstvenika. On je bio čovjek koji je promijenio način na koji čovječanstvo gleda na svemir. Prije njega priroda je bila puna tajni, hirova i nepredvidivih sila. Nakon njega priroda je postala knjiga napisana jezikom matematike, a ljudi su po prvi put dobili uvjerenje da tu knjigu mogu čitati, proučavati i razumjeti. Zahvaljujući Newtonu rođena je moderna znanost. Bez njega nema fizike, nema inženjerstva, nema svemirskih letova, nema kompjutera. Njegovi zakoni, gravitacije i mehanike bili su temelj tehnološke revolucije koja je promijenila svijet. Ali ovdje dolazimo do najveće ironije. Newton je sve to stvorio ne zato što je htio dokazati da Boga nema, nego upravo zato što je vjerovao da Bog postoji. Za njega znanost je bila produžena ruka vjere. Svaka jednadžba bila je molitva. Svaki zakon bio je Božji potpis u svemiru. A danas milijuni učenika uče Newtonove zakone po školama diljem svijeta. I ponavljaju ih možda bez razmišljanja, možda i s dosadom. Ali rijetko im tko kaže da je čovjek koji ih je otkrio smatrao da su oni dokaz Božje mudrosti. Još je veća ironija u tome što upravo Newtonove metode, njegova matematika i njegova logika danas služe mnogima da dokažu suprotno od onoga što je on vjerovao. Ateistički znanstvenici koriste njegovu fiziku i njegovu matematiku da kažu: evo, Bog nam više nije potreban. Možemo reći da je Newton, tražeći Boga u svemiru, izgradio oruđa koja su kasnije poslužila da ga se izbriše iz jednadžbe. To je paradoks njegove ostavštine. Ipak, Newtonovo pravo lice ne možemo sakriti. U njegovim rukopisima, u njegovim molitvama, u njegovim tisućama stranica o proročanstvima jasno se vidi tko je bio Isaac Newton. Bio je genij, bio je heretik, bio je znanstvenik, bio je mistik i iznad svega bio je čovjek koji je vjerovao da ga je sam Bog pozvao da otkrije tajne svemira.
Njegova je ostavština dvostruka. S jedne strane, moderna znanost koja je promijenila svijet. S druge strane, tisuće rukopisa koji i danas ostaju tajni dijalog jednog genija s Bogom. A možda je najveća ironija u tome da, iako ga danas slavimo zbog matematike i fizike, Newton sam bi nam rekao da su to bile samo fusnote, a da je njegova prava misija bila razumjeti stvoritelja. Newton je bio čovjek riječi, ali i tišine. Mnogo je toga skrivao, ali ono što nam je ostavio u svojim zapisima otkriva njegovu dušu. Prvi citat. Mogu izračunati kretanje nebeskih tijela, ali ne i ludost ljudi. Ovdje Newton priznaje, matematika može objasniti svemir, ali ljudsko srce ostaje tajna. Za njega jedino Bog može razumjeti čovjekovu unutrašnjost. Drugi citat. Ovaj prekrasan sustav sunca, planeta i kometa može postojati samo po planu svemoćnog i razumnog bića. To je srž Newtonove vjere. Što je više otkrivao zakona u svemiru, to je bio sigurniji da iza njih stoji stvoritelj. Treći citat. Bog ne stvara ništa uzalud. Dao mi je da razumijem njegovu prirodu kroz matematiku. Ovo nije samo rečenica, ovo je Newtonovo poslanje. On svoj nije vidio kao slučajni dar prirode, nego kao instrument koji mu je povjeren za službu Bogu. Četvrti citat. Svemir je poput knjige napisan na jeziku matematike. Za Newtona svaka jednadžba bila je rečenica. Svaki zakon bio je Božji potpis, a njegova misija bila je prevesti taj jezik ljudima. I sada, nakon ovih lijepih citata, ispričat ću vam dvije priče koje otkrivaju kako je Newton razmišljao o vjeri. Priče nakon kojih su mnogi ostali bez riječi. Newton je jednom rekao svojim studentima: zamislite da na stolu leži sunčani sat. Vidite kazaljku kako se pomiče. Vidite kako sjena pokazuje sate. Ali sve to ne bi imalo nikakvog smisla bez sunca. A onda bi zastao i dodao: tako je i s uskrsnućem. Možete odbaciti sunce i reći da ga nema, ali onda cijeli svijet gubi smisao. Bez uskrsnuća kršćanska vjera bila bi samo prazna sjena. Njegova logika bila je razoružavajuća. Kao što se kazaljka ne može pomicati bez sunca, tako ni kršćanska vjera ne može postojati bez stvarnog događaja, Kristova uskrsnuća. Kad je to rekao, njegovi studenti, ali i kolege profesori, ostali su bez riječi. I sada druga priča. Zgoda koju vam donosimo pripisana je Isaacu Newtonu, jednom od najvećih umova naše povijesti, koji je čvrsto vjerovao u biblijski koncept stvaranja. Zbog svoje vjere u Boga jednom je bio upitan: kako je moguće da tijela mrtvih, odavno raspadnuta, ponovo postanu tijela svojih duša? Mislili su na Isusovo uskrsnuće. Newton je tada uzeo malo željezne prašine i pomiješao je sa zemljom. Zatim je upitao svoje sugovornike: tko može izdvojiti iz prašine i skupiti ovu željeznu prašinu? Odgovor nisu dobili. Newton je tada uzeo magnet i prinio ga mješavini. I nastalo je pravo čudo u mikroskopskom svijetu. Sitni dijelovi željezne prašine počeli su se hvatati za magnet i jedni za druge. U prašini nije ostalo ni molekula željeza. Tada je Newton
gledajući sve prisutne, rekao: Onaj koji je ovoliku silu dao mrtvom kamenu, zar on ne može dati takvu moć našim dušama? Kada bude trebalo da se obuku u svoja proslavljena tijela, svi prisutni naprosto su zanijemili. Isaac Newton nije bio samo genij matematike i fizike. Bio je čovjek koji je cijeli život tražio istinu. Istinu o svemiru, o Bogu, o čovjeku i njegovoj sudbini. Za njega znanost i vjera nisu bili suprotstavljeni svijetovi. Bila su dva puta do istog cilja: prirode, zakona i Božje mudrosti. Njegova ostavština nije samo u gravitaciji, formulama i spektarima svjetlosti. Ostavio nam je primjer uma i srca koje ne odustaje od potrage za istinom. I možda je najveća pouka koju možemo izvući iz Newtonovog života, da traženje znanja i traženje Boga nisu dva različita puta, nego jedan put, ako ga gledamo očima istinske radoznalosti i poštovanja prema svijetu oko nas. Ako ste došli do kraja ovog videa, napišite u komentar čovjek vjere. Tako ću znati i vidjeti koliko vas ima koji pažljivo slušate. Hvala što ste bili s nama u ovom putovanju kroz život i misli Isaaca Newtona.